U dilemi ste kako i gdje provesti vikende u mjesecu aprilu. Ne smijem da šetam gradom, ne smijem da šetam ulicama dugim. Bojim se srešću je opet, bojim se srešću je s drugim. Dobre vijesti uz dobre vibracije stižu iz kafe bara Papilon. Zare, zare, primar te boli i radit će se od nas oprošte zamovi. Dobitna kombinacija glasi kafe bar Papilon i braća Lekići. Noći ludih provoda čekaju na vas. U životu ima sve, samo nema tamane. Još uvijek je volim, još ne gubim nadu. 3. 11. i 17. aprila, braća Lekići u kafe baru Papilon.